učenje svetog Jose Maria i cijelo dijelo i duh dijela puno je pomogao moje obitelji u životu, u radu, u odgajanju djece, u običnim dnevnim aktivnostima i u sve poteškoće, nedaće i sve probleme koji stalno od nekud pristižu. Duh dijela je uvijek tu nekako da nam olakša život i naš životni put. Da djeca, znači neizostavni dio obitelji u svakom slučaju su djeca i ona nas na neki način uzdižu u toj dužnosti roditeljskoj. Imamo sreće što moja supruga radi samo 5 sati dnevno, tako da se ona posvećuje brizi oko djece i kuće, a ja sam nešto duže odsutan iz kuće, međutim neizostavno smo subotom i nedjeljom zajedno i vrijeme provodimo što više u prirodi, u nekakvim rješavanju zajedničkih problema, razgovoru, pa evo moram priznati gledanju televizije između ostalog, ali uvijek se trudimo tu subotu i nedjelju, taj vikend provesti zajedno. U Rimu smo baš imali par predavanja i par radionica u kojem smo još ispolirali te svakodnevne dužnosti u odgoju djece, a na tom putu punom poteškoća, ja bih rekao trnovitom putu, i Sveti Jose Maria govoreći o mrtvljenju jako dobro pogađa mrtvljenje u obitelji, pogotovo u odgoju djece. Ima jako puno utjecaja medija, jako puno utjecaja marketinga na svim koracima u svakodnevnom životu u školi. Međutim, učenjem Svetog Jose Maria uspijeva se nekako premostiti sve te poteškoće, sve te udarce sa strane i izdržati, to jest svakodnevnom mrtvljenju tu familiju nekako voditi na pravi put. Hvala na komplimentu da smo mladi, brak, mi smo već smo preko 12 godina u braku i nekako imamo sreće da su naši prijatelji isto vezani, znači 12-15 godina, isto imaju u braku, mi imamo dvoje djece, Jakova i Petra, a i naši prijatelji, svi u biti koje znamo, imaju po troje, četvero djece i uspješni su i u svojim poslovima i nekako su uspjeli povezati obitelj, posao i odgoj djece baš onako kako treba biti. Inače, poruka bi bila ona koja je poruka koliko god je teško i sve, mislim da nema opstanka bez obitelji, bez djece, bez pravilnog odgoja djece i naravno vjere, duboke vjere.